DAF centar je svakodnevno u saradnji i komunikaciji sa mladim ljudima. Pomaže im tako da razviju svoje jezične sposobnosti kako bi postali konkurenti na tržištu rada u Bosni i Hercegovini. Imamo dosta primjera gdje su mladi ljudi odlučili ostati raditi u onom mjestu gdje su odrasli, na primjer u saradnji sa raznim njemačkim kompanijama. Nadamo se da će mladi ljudi u sklopu ovog projekta Budi junak svoje zajednice biti kreativni u razvoju svojih poduzetničkih ideja.